Kao što ste čuli, ovogodišnji Mare Mare je bio i velikim dijelom na Palagruži i doista za većinu nas koji nikad nismo bili na
tako udaljenom, na tako posebnom mjestu, ono što je Cezar Pavese svojedobno pisao, sreću onima koji žive na pučinskim otocima, se i ostvarilo. Ali bez obzira što pisci dospiju u svoju odsutnost, time cijela priča nije završena. Jer kada dođeš na ono mjesto koje ti je bila odsutnost, tvoj posao je nakon toga pisati tekstove. Jer doista bilo bi tužno, da ne kažem nešto drugo, da smo tamo bili kao turisti, kao što nismo bili turisti ni u Marinim zemljama. Ali ne zaboravimo, ne bismo dospjeli tamo gdje smo bili, da nismo prije toga bili na nekim drugim važnim mjestima. Za sve nas koji sudjelujemo, evo već 6. godinu na festivalu Mare, su Marine zemlje i ono što smo ovdje čitali i što smo govorili je uvijek bio neki sretan početak, a to što danas ovdje čitamo samo znači da to nije kraj i da ćemo se vidjeti iduće godine. Svima hvala što ste nas pozvali, što ste nas primili.